Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2005. godine pod nazivom Revolver. Nakon 7 godina tame, kockar Jake Green konačno je oslobođen iz zatvora. 2 godine nakon njegovog puštanja na slobodu, on i njegov brat Billy idu u jedan od najvažnijih kazina na tom području sa namjerom da vrate novac kojim duguje vlasnik, šef kriminala Dorothy Macha. Ignorirajući savjet svog telohranitelja Paula, on dozvoljava Jake-u da se pridruži njegovoj privatnoj igri. Na putu prema gore, Jake okljeva da ide liftom zbog svoje klaustrofobije, ali drugi tjelohranitelji ga podsjećaju da se moraju popjeti na 20. sprat, pa se on predaje i ulazi u lift dok se bori protiv napada panike. Jake-ova prva opklada je na bacanje žetona protiv drugog igrača za stolom, što on gubi. Ali ovo je namjerno, manipulira mačom kako bi dobio osjećaj lažne sigurnosti, pa kada napravi istu opkladu sa njim, ovaj put pobjeđuje. Billy i Jake žure izaći iz kazina sa torbama punim para, a na odlasku ih zaustavlja Zack, koji im govori da su u opasnosti i da može pomoći prije nego što Jake-u da svoju karticu. Ovaj put Jake odlučuje da ide stepenicama, ali prije nego što je uspio sići niz jednu stepenicu, onesvijesti se i padne dok se na kartici otkriva, ide liftom. Dok je Jake hitno prebačen u bolnicu, Macha izražava svoju zabrinutost Paulu. Jake mora da želi veću osvetu nakon 7 godina u zatvoru, posebno nakon incidenta sa svojom snahom, pa Macha naređuje Paulu da unajmi najbolje gubicu da ga se riješi. U bolnici, Jake-u je rečeno da se na prvi pogled ne može pronaći uzrok zamračenja, tako da treba otići kući i odmoriti se dok čeka rezultate analize krvi. Billy odlazi u vlastitu kuću dok Jake zove tjelohranitelje radi zaštite, ali svi su ubijeni čim stignu. Jedini razlog zašto uspijeva izbjeći je taj što na podu pronađe karticu na kojoj piše podigni ovo, pa se sagne da uradi upravo to. On pokušava pobjeći u svom autu, ali i vozač je upucan. Na njegovu sreću, Zack stiže baš na vrijeme da ga spasi i odvede. Ubica, Sorter, ne može razumjeti kako je promašio, budući da nikada ne promašuje, i teoretizira da je neko sigurno dojavio Jake-u. Međutim, ono što kaže Mači kada ga izgrdi je da je promašio jer je imao loš osjećaj. U međuvremenu, Zack vodi Jake-a da se sretne sa svojim partnerom Avi, koji se nekako umiješao u Jake-ov medicinski karton. Rezultati testa su da Jake ima rijetku bolest krvi koja će uzrokovati njegovu smrt za 3 dana. Muškarci nude Jake-u svoju zaštitu u zamjenu za 2 uvjeta, o kojima se ne može pregovarati. Oni mora dati sav svoj novac i učiniti sve što traže, uključujući odgovaranje na sva pitanja. Daju mu 3 sata da odluči, ali Jake odlazi bez riječi jer je uvjeren da ga pokušavaju prevariti. Rezultati koje je dobio u bolnici su isti, ali Jake još jednom misli da su laboratoriju morali platiti Zack i Avi, pa je dobio drugo mišljenje od svog privatnog doktora koji mu također daje istu prognozu. Nakon što mu je zaprijetio pištoljem kako bi se uvjerio da i on nije plaćen, Jake priznaje da nema izbora i nakon što je uzeo novac od banke, vraća se da prihvati muški dogovor. Dok izlazi na vožnju, Avi objašnjava da su lihvari i to će biti Jake-ov novac koji će posuditi. Nakon što je posjetio njihovog prvog klijenta koji je bacio novac, Avi zahtijeva od Jake-a da mu ispriča sve o svojoj historiji sa Machom. Macha je imao 3 veoma glupa čovjeka koji su radili za njega, zvani 3 Eddie-a. Izgubili su svog kartaša prije velike utakmice i znali su da je Jake dobar igrač, pa su ga pozvali da ga zamijeni. Jake je htio odbiti, ali su prijatelji bili evoj porodici, pa je morao prihvatiti da ih zaštiti. Međutim, tokom igre, drugi muškarci za stolom su počeli vrijeđati Jake-a i njegovu majku. Jake to nije prihvatio pa je započeo pucnjavu. Nestalo je struje, novac je nestao, a sljedeće što je znao, neko je ispustio njegovo ime i Jake-a ispitivala policija. Kako bi ga spriječili da progovori, prijetili su njegovoj nećakinji i slučajno ubili njegovu snahu kada je pokušala zaštititi svoju kćer. Jake nije rekao policajcima da je Macha organizirao igre i da je poslan u zatvor na 7 godina za to vrijeme. Edisi su uznemirili Macha na neki način što je rezultiralo da ih je koristio kao cement. Nakon što je posjetio gomilu klijenata, Zack šalje Jake-a da odsjedne u motelu. U međuvremenu Macha i Paul posjećuju kralja kriminala, Sama Golda, koji se smatra krajnjom figurom na koju svi drugi kriminalni bosovi žele biti slični. Međutim, Gold nikada ne prima posjetitelje, pa se umjesto toga sastaju sa njegovom savjetnicom Lily Walker, koja prihvata da posreduje u dogovoru sa Machom. Ona ga također podsjeća da Gold ne voli javnost niti daje drugu šansu. Nešto kasnije Jake daje Zacku i Aviju još novca prije nego što ga pitaju o vremenu provedenom u zatvoru dok je igrao šah sa Avijem. Jake je imao 2 mogućnosti, 14 godina normalnog vremena ili 7 godina samnice, pa je odabrao da bude sam. Njegova ćelija je bila između dvojice, šahovskog majstora i prevaranta, koji su bili tamo već dugo vremena i iako nikada nisu razgovarali jedan sa drugim, znali su sve jedan o drugom. Tokom prvih 5 godina Jake-ove kazni, njih trojica bi komunicirali slanjem poruka napisanih na knjigama iz biblioteke i tako je Jake naučio njihovu formulu za pobjedu u bilo kojoj igri na svijetu.
Dvojica muškaraca su planirali bijeg iz zatvora i obećali su da će povesti Jakea sa sobom, ali kada su konačno otišli, nestali su bez riječi i ostavili Jakea iza sebe. Kada je pušten 2 godine kasnije, otkrio je da su ta dvojica uzeli sav njegov novac i samo iza sebe ostavili poruku na kojoj je pisalo "Možete postati pametniji samo igrajući protiv pametnijih protivnika", pa je Jake počeo koristiti formulu da se obogati u raznim kockarnicama. Kako dani prolazi, Jake nastavlja raditi posjećujući razne klijente i dajući svoj novac. Također bi trebao prijetiti njima ako ne plate, ali ne može se natjerati da povrijedi nevine, očajne ljude. U međuvremenu, Avi i Zack vezuju stranu zida za kamion, pa kada povuku, razbiju navedeni zid i ukradu sef sa druge strane. Ovaj sef u sebi ima prah koji je mača obećao Lily, pa kada sazna da je opljačkan, šalje Paula da riješi ovo bez obzira na sve. Jake, Zack, Avi i njihov tim idu u hotel gdje će se obaviti razmjena. Oni se ušunjaju u sobu pored nasilnika kako bi napravili rupu u zidu i ubrizgali gaz za spavanje, uspavljujući i mačine i Johnove ljude. Zatim ukradu novac i prah i ukviruju ga da izgleda kao da je mača opljačkao Johna i obrnuto. Nešto kasnije Jake zove Billy-a koji mu kaže da se raspitivao i otkrio da su Zack i Avi toliko opasni da ih ni Gold ne bi dotaknuo, pa bi Jake trebao otići odatle. Jake ne sluša i vraća se na posao, gdje se očekuje da će upucati uplašenog klijenta. On odbija i umjesto toga pokušava pucati u Avija, ali shvata da je pištolj prazan prije nego što ga Avi nokautira. Jake se budi satima kasnije u motelu i dobija poziv od Avija i kaže da je preživio 3. dan pa bi trebao otići na pregled. Nakon što su ga posjetili njegova nečakinja i Billy kojim ostavlja pištolj za svaki slučaj, Jake odlazi kod svog doktora koji potvrđuje da je dijagnoza pogrešna i da je Jake dobro. Pokušava nazvati Avija i zahtijevati odgovore, ali Avi samo kaže da će morati pričekati. U međuvremenu, Paul je prikupljao informacije i Jakeovo ime se pojavilo kao uključeno u sve probleme kroz koje su prolazili njegovi ljudi, pa mu mača naređuje da ga ubije. Kada se Jake vrati u motel, Avi i Zack ga čekaju i upozoravaju ga da mačini nasilnici čekaju u sobi. Jake bježi, a muškarci krenu za njim, ali on ih uspijeva izgubiti, posebno kada se jedan od nasilnika oklizni i slučajno se upuca. Drugi kriminalci pronalaze tijelo i misle da je to učinio Jake. Jake odlazi vidjeti Avija i Zacka u njihovoj kancelariji gdje priznaju da su oduvijek znali da im Jake nije rekao cijelu istinu o svom starom dogovoru sa Edisima. Ta 3 klauna su čekala Jakea kada je izašao iz zatvora da ga ubiju, budući da je ono što je učinio uzrokovalo da ih mača otpusti. Kako bi spasio svoj život, ponudio je Edisima dogovor. Svakog mjeseca davao bi im 3% od svog novca koji bi mu posudili. Prvi put samo jedan Eddie je pristao na to, ali kada su vidjeli da je održao dogovor, svi su željeli biti uključeni, ovog puta za 4%. Iskreno, Jake je plaćao svakog Eddie-a novcem drugog Eddie-a, tako da nije ništa gubio. Došlo je do tačke u kojoj nisu imali više novca za pozajmljivanje pa su pozajmili od Mače, koji se brzo zainteresirao za misterioznog čovjeka koji stvara novac. Nakon što se kockao sa formulom i postao bogat, Jake je izabrao taj trenutak da ode na odmor sa svojim bratom i nečakinjom, a tada je mača ubio Edisa jer mu nisu vratili novac. Govoreći o mači, on večera u otmjenom restoranu kada ga posjete njegovi ljudi, koji mu govori da je Jake pobjegao. Sorter prepoznaje Johnovu ljubavnicu koja se pretvara da je konobarica, pa nju upuca prije izlaska iz restorana kako bi krenuo za njenim vozačem. Međutim, njegovo pucanje nije na nivou i on ju je samo mogao povrijediti, a ne ubiti, tako da prije nego što umre, žena uspije upucati mačin prst usred svega. Zatim, Sorter je poslan u skrovište Lorda Johna da ubije njega i njegove ljude. Nazad na Jakea, on još uvijek priča sa Zackom i Avijem dok igraju golf na krovu. Objašnjavaju mu da niko nikada ne može vidjeti Golda jer on zapravo ne postoji. On je samo predstavništvo ega i personifikacija pohlepi. On ima moć samo nad onima koji ulažu u njega. Dakle, ono što Jake treba učiniti je promijeniti pravila igre, to jeste ono što dozvoljava da ga kontroliše. Nakon toga Jake uzima ostatak svog novca iz banke i donira sve prije nego što se ušunja u mačinu spavaću sobu. Dok se bori sa glasovima u glavi koji predstavljaju njegov ego, Jake se izvinjava maču jer ga je prevario zbog novca, prihvata ga kao nadređenog gospodara kriminala i govori mu da je dao donaciju u svoje ime prije odlaska. Kako bi se suočio sa svojim strahovima, Jake ide liftom koji se zaglavio na 13. spratu. Dok se bori protiv napada panike, on u mislima vodi razgovor u kojem odbacuje svoj ego i konačno izlazi iz igre kao slobodan čovjek. Nakon što lift ponovno proradi, Jake dolazi do prizemlja i zatiče mača kako ga čeka sa pištoljem, izluđen vlastitim egom. Međutim, Jake je u miru sam sa sobom i jednostavno prođe kraj njega, što izluđuje maču jer ne može shvatiti kako ga se neko ne boji. Počinje da plače dok shvata koliko je temeljno ponižen. Sljedećeg jutra Paul donosi mači sve lokalne novine da vidi svoje ime objepljeno svuda po njima. Jake nije lagao kada je rekao da je dao donaciju u mačino ime, a sada svi misle da vlasnik kazina brine o zajednici.
Mača rado preuzima zasluge, ali njegova sreća je kratkotrajna. Paul ga također obještava da Jake ima prah i da se igra sa njima cijelo vrijeme. Paul, Sorter i ostali mačini sljedbenici odlaze posjetiti Billya, koji uspjeva sakriti svoju kćerku u ormar kada shvati da ga je jedan od njegovih tjelohranitelja izdao. Nakon što je pronađen, muškarci ga počinju udarati dok ga ispituju, ne vjerujući kada kaže da ne zna gdje su Jake i prah. Paulove metode mučenja brzo eskaliraju i Sorter se počinje osjećati neudobno, posebno kada natjeraju djevojčicu da izađe iz ormara nakon što čuju kako jeca. Odbijajući da povrijedi dijete, Sorter odbacuje svoj ego i počinje ubijati svoje kolege metodično i efikasno, ali na kraju čini grešku i također pogine. U međuvremenu, maču posjećuje Lily. Ona mu donosi vijenac koji je poslao Gold, koji nije zadovoljan što vidi mačino ime u svim novinama jer ne voli javnost. Lily ga također obavještava da je mačino vrijeme prošlo i da neće imati drugu priliku, što ga navede na još jedno panično ludilo. Avi i Zek nosi Jake'a i prah u mačinov kazino, gdje Avi konačno pobjeđuje Jake'a u partiji šaha i priznaje nekoliko posljednjih detalja priče. Oni Zek priznaje da su bili muškarci u ćelijama pored Jake'ovih i uvijek su željeli da ga odvedu sa sobom, ali on nije bio spreman prihvatiti istinu, implicirajući da nisu ništa drugo nego samo plod Jake'ove mašte. Nažalost, on nema vremena da se pomiri sa tim jer u tom trenutku tjelohranitelji kazina dolaze da ga odvedu da vidi mača, koji ima djevojku sa sobom. Nakon što je spustio vrećice praha na pod, Jake govori svojoj nećakinji da će sve biti u redu, što izluđuje maču jer Jake još uvijek ne pokazuje strah čak ni kada upjeri pištolj u dijete. Poniženje uzrokuje glasove ega u mačinom umu da dođu do zaključka da Jake ne može povrijediti mrtvog čovjeka, pa prisloni pištolj na svoju glavu i ubije se. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.